Kaže se da su umjetnici ljudi koji mogu pokazati kako je to biti čovjek. Kroz svoja pitanja otkrivaju i naše istine. Što nas čini boljima, a što nas kvari. Umjetnici ogole stvari koje se vješto skrivaju od brzog pogleda. Progovore za ljude čiji se glas slabije čuje. Uhvate treptaj, osjećaj, šum, smiješak usred oluje. I onda od trenutka stvore nešto značajno i trajno. Možda zato umjetnici mijenjaju svijet, jer se svijet drugih najčešće promijeni kad nitko postane netko, tko ih nakratko odluči staviti na prvo mjesto. Promijeni svijet jedan za drugim.